Evo, dobar dan svima. Evo, imamo čast predstaviti jedan vrlo neobičan dokument, vrlo rijedak, vjerojatno jedini takav u Hrvatskoj, u kojem je obrađeno cjelokupno otočno područje zaštićenog krajolika Žutsko-Sitske otočne skupine. Područje Žutsko-Sitskog otočja ili Gornjeg Kurnata, kako ga se naziva u domicilnom idiomu, povijesno geografski dio šireg prostora Kornata i dijeli gotovo isti jedinstven krajolik mnoštva otoka i otočića, čiji je površinski pokrov oblikovan dugotrajnim intenzivnim korištenjem od strane čovjeka. Zaštićen je u kategoriji zaštićenog krajobraza, a nalazi se zapravo u širem prostoru šibenske ili šibensko-zadarske skupine otoka u centralnom dijelu Jadrana. Jedan dio tog prostora sa sličnim karakteristikama ili gotovo istim je prostor Nacionalnog parka Kornati, južno od Žutsko-Sitske otočne skupine, a prema sjeverozapadu je Dugi otok na kojem je park prirode Telaščica. Cijeli taj prostor zaštićen je već 1967. godine i Telaščica i Kornati i Žutsko-Sitska skupina, da bi kasnije 1980. prostor Kornata postao nacionalnim parkom, a Telaščica, mislim 87. ili 8. godine je postala park prirode. Za Kornate je donesen prostorni plan 2003. godine, isto nešto kasnije je donesen i prostorni plan za Telaščicu. Dakle, radi se o jednom širem, vrlo zanimljivom prostoru. Ono što je karakteristika i Kornata i Žutsko-Sitske skupine otoka je da je zapravo onaj krajolik, onaj ambijent koji vidimo, koji svi doživljavamo, bilo domaći, bilo turisti, zapravo nastao djelovanjem čovjeka. Međutim, promjena tradicijskih obrazaca korištenja prostora Žutsko-Sitske otočke skupine, pojavom turističkog korištenja priobalnog područja, napuštanjem stočarenja koje je u najvećoj mjeri oblikovalo kopneni krajolik otočja, te gubitkom organske veze između građevine uz obalu i pripadajućeg poljoprivrednog posjeda, javila se opasnost nestanka obilježja koji ovaj prostor čine iznimnim u međunarodnim mjerilima. Stoga je već prostornim planom županije iz 2002. godine propisana obveza izrade prostornog plana područja posebnih obilježja s ciljem razrješenja osnovne razvojne dileme. Kako zaštititi kvalitetu prostora od devastacije prekomjernom ili na drugi način neprimjerenom izgradnjom, ali istodobno omogućiti i unaprijediti njegovo tradicijsko gospodarsko korištenje uz integriranje turističkog posjećivanja kao komplementarne i važne gospodarske djelatnosti. Odluka o izradi plana donesena je 2008. godine. Plan se radio jako dugo, ali u mojoj praksi koja je dugogodišnja u ovom prostoru, u prostornom planiranju, rijetko kad se dogodilo da se na županijskoj skupštini, jer je ovaj plan usvojila 2019. županijska skupština, da zapravo gotovo da nemate primjedbi. Ali uzrok, zapravo to je posljedica jedne izvrsne komunikacije u nizu rasprava sa vlasnicima, korisnicima tih posjeda, 2 javne rasprave, tako da smo manje-više u tom dugom postupku iskristalizirali sve probleme koji bi se mogli dogoditi. Evo i 2 godine nakon donošenja plana tek smo dobili 5-6 primjedbi da ljudi nešto nisu možda vidjeli ili čuli, prema tome znači da je plan ipak uspio, jer u ovom ambijentu koji je 100% privatno vlasništvo, ne možete napraviti ništa ako nemate jednu dobru i zdravu suradnju sa vlasnicima toga posjeda. Sad ću nešto samo kratko reći. Znači, okosnica te planske ideje, kornatski poljoprivredni posjed, to jest uvjet da za svu novu gradnju i opsežniju rekonstrukciju nužan preduvjet registrirano poljoprivredno gospodarstvo te dokazano vlasništvo gospodarski značajne površine poljoprivrednog zemljišta na otočju. To je jedna ideja koja je prisutna već dugo vremena. Dakle,
u ovom prostoru praktički osim nekih malih iznimaka nema građevinskih područja, imate tradicijske stanove, 22 tradicijska stana i tradicijske luke u tim uvalicima, ali nema građevinskih područja. Bilo kakva izgradnja ili rekonstrukcija na tim mjestima, u tim stanovima, vezana je uz posjed. Dakle, koji prate ovu materiju mogu znati da se izvan građevinskog područja mogu raditi određeni objekti ako imate minimalno 3 hektara u ZOP-u ili više da biste mogli raditi objekt za poljoprivredne potrebe. To je nešto što smo ovdje primijenili na vrlo specifičan način. Dakle, tamo ne možete dobiti mogućnost da unutar tradicijskih stanova koji se praktički nisu širili imate mogućnost gradnje kuće, a da nemate nekakav posjed koji ćete obrađivati. Dakle, bitno je ovdje bilo postići da bilo kakva izgradnja bude u funkciji poljoprivredno određenog balansiranog razvoja. Da bismo uopće došli do nekakvih rezultata, u početku smo definirali nekoliko od ključnih pitanja u metodološkoj osnovi. Znači, ono ključno pitanje, znači evidencija razvojnih potreba i pritisaka, savjetovanje s javnošću, kako sam vam rekao, dakle pitanje što i za koga se gradi. Drugo je bila analiza postojećeg stanja, sektorske analize, dokumentacija, funkcionalna analiza posjeda, ugostiteljstvo i sve ostalo. Dakle, ono drugo pitanje kako se gradi i nešto čemu je posvećena velika pažnja, to su načela i metode krajobraznog planiranja, vizurne izloženosti, nagibe, osunčanost, fotomontaže i pitanja gdje se gradi. Utrošeno je jako puno vremena, napravljeno je puno studija. Eto, ja sam htio samo dati jedan kratak uvod, pa će kolega Filip Šrajer iz tvrtke Urbin, koji je najviše svoga vremena, truda, zalaganja i ambicije potrošio za ovaj plan, reći nešto malo više o samom planu. Hvala. Hvala, dobar dan. Dakle, plan se radio tamo u nekoliko intenzivnih perioda između konca 2015. i 2019. kad je donesen. Prva javna rasprava je bila 2016. a druga ponovna javna rasprava je bila 2018. Zbog čega to pričam? Jer je u međuvremenu su donesene jedne izmjene i dopune Zakona o prostornom uređenju koje su se na određeni način bavile i temama koje smo ovdje dotakli. Pa evo, s tim bi i počeo. Dakle, što se tiče zakonskog okvira za ovaj plan, odnosno okvira za gradnju unutar zaštićenog obalnog pojasa i zaštićenih dijelova prirode, imamo generalno 3 kategorije. Dvije su onako, recimo, klasične, opće, vrijede za sva područja u Republici Hrvatskoj, znači gradi se u građevinskim područjima i gradi se izvan građevinskih područja za potrebe OPG-a ako imate dovoljnu veličinu zemljišta. Sad, za zaštićena područja je zakon uveo i jedan relativno fluidni koncept zona tradicijskih naseobina koja nije točno određen njihov odnos sa građevinskim područjima. Dakle, mi smo koncipirajući PPU ŽUT-CIT probali iskoristiti tu fleksibilnost koju zakon nudi za zaštićena područja. Evo počet ću recimo sa kartama koje vidimo ovdje s desne strane. Mi smo odlučili sve one karte iz pravilnika sažeti zapravo u jedan sloj, pa tako imamo i podijeliti na 2 mjerila. Tako imamo jednu generalnu veliku kartu otočja u mjerilu 1:10.000, to je karta 2 metra puta metar, recimo, na kojem su sve generalne informacije o otočju i detaljno planirano u mjerilu 1:2000, to su zone tih tradicijskih naseobina i ostale izgrađene zone za koje je trebalo dati detaljne uvjete gradnje.
Glavna postavka je bila dakle da se građevinska područja neće određivati ovdje, jer kad planeri to dobro znaju, kad imate građevinska područja onda svi načule uši i ta granica građevinskog područja postane jedina moguća tema, a uvjeti unutar njih znaju biti napisani i tako da ih, da tako kažem, prosječan korisnik, odnosno čovjek ne razumije. Nego smo odlučili, dakle, te zone tradicijskih nasobina čije se lokacije određuju prema povijesnim dokumentima i kartografiji, definirati, evo vidimo sa desne strane, ovako, čisto jednim hećom, jednom bojom koja ima svoju granicu, ali ta granica grafički nije naglašena. Te zone smo odlučili, dakle, ne značajnije širiti, već samo popunjavati novom gradnjom. A za svaku gradnju, za rekonstrukciju stare i za ovu novu gradnju nismo određivali nekakve apstraktne uvjete kao što su, ne znam, minimalna veličina čestice ili slično, već smo točno odredili lokacije. Dakle, ovi crni brojevi koje vidite su lokacije postojećih objekata koje su planirane za rekonstrukciju, a plavo unutar ove zone tradicijske gradnje su novi objekti. Dakle, doslovno smo i putem fotomontaže i na kartama smo odredili tu može biti kuća, tu može biti kuća i tu može biti nova kuća u ovom tradicijskom portu. Ove dvije kućice gore koje vidite, to su novi objekti ozakonjeni za koje su, dakle, izvan te zone tradicijske nasobine, jer da bi ih uključili, naravno bio i zahtjev za to, bi trebali spojiti na neki način jedno i drugo i otvoriti mogućnost gradnje još jedno 6-7 objekata. Dakle, rekli smo, ne, vi niste zona tradicijske nasobine, vi se rekonstruirate, dakle, u vašim gabaritima, odnosno kako vam zakon dopušta. Što se tiče ovih zona izvan naseobina, odnosno izvan građevinskih područja, kao što u zakonu postoji, dakle, onaj kriterij udaljenost od obale, 100 metara, to smo mi naravno slijedom zakona morali preuzeti. Međutim, još smo radili jedan niz analiza vizualne izloženosti, o tom sam nešto više govorio na prošlom ovom sessionu Dana arhitekata koji je bio posvećen krajobrazu. Dakle, evo vidite ova dva crno crtkana krumpira u otprilike središtu slike. To su kao dva sedla, recimo, koja su nešto ravnija i koja su u maslinicima, i tu smo ocijenili da eventualna nova gradnja neće biti izložena pogledu s mora. Dakle, vizualna izloženost je bio ključan element za određivanje njihovih lokacija. Ono što smo u ovom planu na neki način uveli je da se osim prostora za gradnju određeni su i prostori za moguće krčenje novih maslinika, dakle puno širi od danas aktivnih i zapuštenih poljoprivrednih površina, a sve u cilju da se zapravo i dalje afirmira ta jasna granica između poljodjelskog i stočarskog krajolika na Žutsko-Sidskoj otočnoj skupini. Uz sve to ide i ona bazična tema prostornog plana o kojoj je gospodin Lučev već pričao, dakle afirmacija poljoprivrednog posjeda. Dakle, u Žutsko-Sidskoj otočnoj skupini imamo situaciju da su kućice nisu na poljoprivrednom posjedu, kućice su u portima, a poljoprivredni posjed je čak uglavnom nije ni vlasnički povezan odnosno prostorno povezan sa samom lokacijom kuće. Tako da, kao prvo, dakle, slijedom zakona koji je tad, dakle, kad je bila prva javna rasprava 2016. Znači, bila su ta 3 hektara obavezna, još uvijek jesu. Međutim, javio se problem kako
riješiti tu odvojenost kuće od posjeda. Ta ideja o posjedu kao uvjetu za gradnju kuće potiče još iz ranih 2000-ih iz kruga murterskih stručnjaka kad se radio prostorni plan nacionalnog parka, međutim tada je izričito od strane ministarstva, odnosno ajmo reći tumačenja zakona tadašnjeg koji je imao slične odredbe, bilo rečeno da je građevna čestica i da se ne može nešto što je neko zemljište koje je odvojeno biti uvjet za izgradnju na nekom drugom mjestu. Mi smo se konzultirali sa ministarstvom i dobili smo nekako pozitivan feedback u vezi toga i stvarno izmjenama zakona iz 2017. ušlo, to su oni članci 48a i 48b pogotovo, da sam posjed na temelju kojeg gradiš kuću ne mora biti objedinjen. A što se tiče veličine tog posjeda, jasno je da na žutu koji je uglavnom pašnjački ima nešto maslina, da nije ista količina, ista vrijednost zemljišta 1 hektara pašnjaka i 1 hektara maslinika. Pa smo rekli, ok, gradiš kuću, tvoj posjed treba biti 3 hektara, ali 3 hektara ekvivalent maslinika. Pašnjak vrijedi otprilike 10 puta manje. Znači, možeš imati 30 hektara pašnjaka, a ljudi koji ovdje imaju posjed imaju po 100 hektara pašnjaka neki. Znači, moraš imati 30 hektara pašnjaka ili 3 hektara maslinika ili ili kombinaciju toga dvoga. I još smo povezali to, bojim se da nemam toliko vremena, znači u ARKOD-u imate i koeficijente za pašnjak, za njegovu kvalitetu, odnosno za raštenost. Tako da što pašnjak držite u boljem stanju, to imate zapravo bolju matematiku za izgradnju kuće. Evo, probat ću, ovo su samo neke od tema koje smo uveli ovim planom, možda ove najbitnije smo sad izvukli. A što se tiče ovog dokumentacijsko-analitičkog posla koje me je prethodilo, evo kratko ovdje imamo nabrojano, glavno je bilo dronsko snimanje svih naseobina, analize robinzonskog turizma, takozvanog na otočju, znači nekakvog turističkog smještaja. Najbitnije od svih 50 ispunjenih upitnika od strane domicila, dosta su to bili detaljni upitnici sa nekakvim informacijama o posjedu, osobnom posjedu, ali i o stavovima prema budućoj izgradnji otočja, što nam je jako koristilo u javnim raspravama koje su uslijedile. Vizurna izloženost, kako sam već rekao, i nagibi, sve je u svrhu nekakvog argumentiranog izvođenja ove crte koje vidimo na desnoj strani, crte širenja tih maslinika. Sudjelovanje javnosti, dakle, osim ove online ankete, još u fazi prije prijedloga plana imali smo dva savjetovanja, imali smo 2 javne rasprave, tako da meni se čini da smo to na prilično zadovoljavajući način pokrili, što je zapravo dokaz tome je bila i vrlo mali broj primjedbi na ponovnoj javnoj raspravi, dok ih je na prvoj bilo oko 100-tinjak. Ovo su dominantne primjedbe, sad više mislim da nema vremena ulaziti u te teme. Uglavnom, po svim ovim glavnim temama je na neki način plan komuniciran s javnošću i korigiran. Evo, zadnji slajd. Dakle, u ovom planu smo probali maksimalno iskoristiti tu formalnu i sadržajnu fleksibilnost koja nudi jedan plan područja posebnih obilježja. U tom smislu ovoga prilagodbe specifičnostima prostora. Imamo jednu razradu teme poljoprivrednog posjeda kao uvjeta za gradnju koja je moguće bila i nekakav presedan i za izmjenu zakona, kao i razrada teme gradnje izvan građevinskog područja, uvođenje vizurne izloženosti kao kriterija za građevinske zone, nećemo reći područja,
i naglasak na sudjelovanju javnosti. Još nam fali jedan feedback iz provedbe, nismo do sad dobili ništa, ne od ljudi nego od samog ureda. U sljedećem periodu ćemo ih sigurno kontaktirati i vidjeti koliko je bilo eventualnih problema i koliko je bilo zapravo i zahtjeva za izdavanje građevinskih dozvola. Eto, zahvaljujem se.